Pripadnici Državne uprave za zaštitu i spašavanje održali su vježbu Cetina 2012. Pokazali su kako su spremni na borbu od poplava, a u vježbi su spasili 200 kuća i 500 ljudi. Nimalo drugačije ne bi bilo ni u stvarnosti. Cetina greške ne prašta. Brzina, pravodobna reakcija i obučenost glavni su aduti svih spasilaca. To je dosta mirno, ovo je samo simulacija vježbe, znači kako se to odvijalo na stvarnoj vodi. Bilo je u redu, voda je malo ladna. Osobno proveslan i proplivan u Cetini oko 150-200 dana godišnje, tako da nisam iznenađen. 2004. godine obitelj Milardović dobro pamti. Rijeka je zaprijetila njihovoj peradarskoj farmi, zato sada u svakoj vježbi sudjeluju. Voda je počela, već je izašla na ovu njivu, vidite. I svako sat vremena možda po 1-2 cm raste. Kiša je livala iz neba i zemlje. Najžešća je u zimskim mjesecima, znači i vjerojatno u proljeće kada se otopi snijeg. Što se tiče poplava dolina Neretve, ali kad govorimo ovdje o ovom dijelu. Zatim Zagrebačko područje, imamo dio oko Osječko-baranjske županije. Odlični statisti bili su mještani Mostina. Evakuirani su munjevito, a ovom akcijom spašeno od poplave 200 kuća i 500 ljudi.